treba odlučiti. Ja mogu samo reći da Josip Aladrović je moj kolega, član Vlade, za kojeg sam uvjeren i siguran sam da je uvijek radio dobro i da radi uvijek sa jednom dobrom namjerom. Bilo kakva prezentacija nečega u ovom trenutku za mene neće ništa učiniti da ja drugačije gledam prema tom čovjeku s kojim sam jučer sjedio, radio i u konačnici siguran sam da će naći pravno rješenje kako da se sve to što mi se stavlja na teret, baro što sam prošao kroz medije, da je odmah na sebe i od svoga imena. Ako je to sve tako, ne, uopće neću ulaziti u to je li ili nije, ako je to sve tako, zašto se onda imunitet ne skine da on to dokaže? Dakle, što se tiče pravne procedure, uistinu sad ne bih vam u trenutku znao reći što je to razlog i na koji način se to radi, tako da nemam pravni odgovor. Govorim se učivo, znači, o Josipu Aladroviću kao osobi koju sam uspio poznati jako dobro i držim da je kvalitetna osoba.